Ovo je Sljeme. Ja nisam bio ovdje kad je baka Lucija jednog popodneva solila more. I nije bilo škole dok je šef razdvajao, pošavu parao, nebo od vode. I svakog jutra mene zagrli sreća. Vraćam davne dane dok još bio sam dječak. Nisam bio ovdje kad je baka Lucija solila more. I svanulo je jutro navuklo na nule, pa juri po oblacima, visi babama i jaglacima po vazdan. Mene nije bilo tamo dok se nisu brojale, jer nisu postojale minute ni sati. Pa kad mi dojadi lutanje, ne postavljaj pitanje, jer postavit pitanje umjeće je znati. Tek svakog jutra tebe nek pozdravi sreća. Sigurno jedno je da tamo preskaču sjećanj. I svanulo je jutro navuklo na nule, pa juri po oblacima, visi babama i jaglacima po sav dan. Draga, svanulo je jutro navuklo na nule, pa jurca po oblacima, visi babama i jaglacima cijeli dan. Kad je baka Lucija solila more. Lijepa storija o baki Luciji od Pipsa. 11 sati 38 minuta, nije bez vraga ili bez razloga. Vraga imamo, bog Minja. Bog, Ana Marija, dobar dan tebi, svim slušateljicama i slušateljima. Stalno razmišljam kako da, dakle ne barikade, nego ja ispred barikada sa zastavom i vičem za mnom. Dakle, rušimo sve te stereotipe i predrasude i otvaramo nove vidike. Naravno, ne ja se samo... Već sam mislila da si tako prošao kroz promet, kroz trasu. Ne, nije bilo tak borbeno. Ne, to je kolega Kuretić za to zaslužan, ali nije bilo potrebe jer smo komunicirali po Vukovarskoj koja je čista i bez ikakvih problema. Uopće zapravo nismo prema ovom sjevernom dijelu grada
kuda prolazi utrka se ni približavali, jer nismo imali neku posebnu potrebu, ali smo se vozili recimo po Selskoj. A da nam se ide negdje s druge strane Ne na ide. sjeverni dio grada, išli bi po Aveniji Gojka Šuška i opet bi došli tamo kud smo krenuli. Nemaš nikakvih problema. Stalno Ne tražiš mogu neku te frku, iznenaditi, nema ne je. mogu ti Ne. složiti frku nikakvu. Sad ću ja tebe iznenaditi. Danas se obilježava Svjetski dan mentalnog zdravlja i prigoda je i prilika da i o tome porazgovaramo, ali skroz na jedan drugi način, pa ćete čuti zašto su i Pipsi svirali uvod u ovaj razgovor. Mlada dama je s nama, Marija Granić, psihologinja iz udruge Pragma. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam puno i lijep pozdrav svim slušateljima. I hvala vama što izdržite ovako dugačak uvod da niste otišli. Dakle, ja spominjem sad jednu drugu vrstu pogleda i jedan drugi način koji će Pragma sutra zapravo demonstrirati u obilježavanju Svjetskog dana mentalnog zdravlja. Tako je, imamo sutra jednu jako zanimljivu radionicu o mentalnom zdravlju velikih glazbenika kao što su Mozart, Beethoven, Čajkovski, Chopin, Liszt. Pričamo zapravo o mentalnom zdravlju kroz jednu prizmu glazbenu. Pokušavamo izbalansirati i onu patologiju koja se pojavila, ali uz ono kako su i oni koristili za nekakav osobni rast i napredak. Mislimo da su to jako bitne teme, a osobno i profesionalno smatram da puno govorimo o psihopatologiji. Puno se bavimo sa teškim poremećajima jer istina je da je u porastu i depresija i anksioznost i neki drugi poremećaji. Proživjeli smo teške okolnosti u zadnjih godinu dana, ali opet s druge strane da nismo samo bazirani na to, da govorimo o nečem što je jako dobro, jako lijepo. Još uvijek nismo to dovoljno spoznali, a to je glazba. I sad mi, molim vas, pojasnite, u čemu je zapravo razlika kad govorimo o mentalnom zdravlju, kad govorimo o patologiji, kako ste rekli, dakle o bolesti kao takvoj, i kad govorimo o mentalnom zdravlju? U čemu je bitna razlika? Pa nije zapravo zdravlje samo odsustvo bolesti. Zdravlje je puno više od toga. Na koji način ostvarujemo svoje potencijale? Jesmo li svjesni svojih sposobnosti? Radimo li na sebi kad nije teško? Da ne dolazimo samo onda kada jedna kap prelije čašu. Tad je već, nije kasno, ali tad je već puno teže doći do napretka. Onda je puno duži put do tamo. Govorimo još uvijek ljudima i stalno napominjemo, nemojte se javljati kad već mislite da ste došli do svojeg ruba. Javite se prije kad skužite da problemi postoje. Kod mentalnog zdravlja je problem u tome što je to nešto u nama, pa kad ne vidite fizički nekakvu ozljedu, niste niti svjesni koliko ona utječe na vašu svakodnevicu. Stres je prisutan u svačijoj svakodnevici, to je nešto što smo već na neki način i prigrmili kao normalno, ali ne bismo trebali jer dugoročno gledano dovodi do puno težih stanja i bilo bi dobro na vrijeme reagirati ako je moguće. Kako vaše savjetovalište funkcionira zadnju godinu pogotovo? Pa recimo da su liste čekanja sve veće. Pokušavamo ljude uzimati na temelju prioriteta, na temelju nekakvih njihovih stanja koja su ozbiljna. Često ih znamo uputiti u poliklinike jer su to već neka stanja koja bi se trebala rješavati hospitalizacijama, ali imamo dosta i onih koji se, što mi je jako drago, imamo dosta jednu dobru ravnotežu između onih koji se javljaju s ciljem da više rade na sebi u svrhu povećanja i motivacije i koncentracije i pažnje i ostvarivanja svojih potencijala, a imamo i one koji se jave kad je baš nekakva velika kriza u pitanju. Onda prvo trebamo rješavati krizu, gasiti te požare koji su se pojavili i tek nakon toga možemo se usmjeravati da ne stojimo samo na tome nego da idemo jedan korak naprijed. Tako da evo. Vratimo se sad na Mozarta, Chopina, Liszta. Ja sam pjevao u ovom javljanju, to se tako računa. Dakle, što učimo od njih, zašto glazba, koju glazba zapravo ima moć u cijeloj ovoj priči? Pa glazba ima jako veliku moć, još uvijek je toliko neshvatljiva, evo svaki čovjek na ovom svijetu sluša glazbu, na svim feštama, zabavama, zaista svugdje je glazba, skužite da je nema tek kad je tišina, a toliko smo već navikli na nju da je polagano i uzimamo zdravo za gotovo, kad je tu znamo da je tu. Koliko je koristimo svjesno da bismo manipulirali svojim raspoloženjem, to su znali ovi glazbeni genijalci, oni tad nisu poznavali psihologiju, ali su izuzetno dobro poznavali glazbu i svoje unutarnje stanje koje su svojim rukopisima, pismima i nekim drugim iskazima izvještavali kao da su bili sami sebi psiholozi. Ono što je zanimljivo je da bismo razumjeli njihovu izuzetno kompleksnu i emocionalno nabijenu glazbu, jako je važno da malo barem znamo nešto o njihovoj biografiji, koja je dosta dobro sačuvana. Većina njih je čak i vodila svoje dosta precizne dnevnike. I evo recimo jedan Mozart je često izvještavao o melankoliji, o nekakvoj praznini koja se ničim ne može nadomjestiti. Čak kad mu je majka umrla je sam izvijestio o tome kako je
osjeća veliku vrućinu u svojem tijelu i u svojoj glavi i bio je svjestan u tom trenutku da je to najbolji trenutak za skladanje, ali nije mogao napisati niti jednu jedinu notu. Tako da su oni znali iskoristiti te svoje boli, te svoje psihičke smetnje koje su imali u svrhu inspiracije, što je dugoročno gledano danas ostavilo iza njih jedan veliki opus glazbenih dijela, skladbi, simfonija koje su zaista nešto što ne pronalazimo u ovom trenutno našem stoljeću u glazbenim područjima. Chopin i Liszt su bili frendići zapravo. Da, to je zanimljivo, živjeli su isto vrijeme, bili su skupa u Francuskoj, djelovali. Ono što je zanimljivo je da su bili jako svjesni da su ih ljudi uspoređivali. Evo, Chopin je jedanput izvijestio, on imao strašan strah, evo tako bi se najbolje izrazila, od javnog nastupa. Izrazito veliku tremu. Ono što je on izjavio je: uopće nisam prikladan za koncerte, jako ga publika plaši, osjećam se zagušen tim ubrzanim disanjem, paraliziran tim znatiželjnim pogledima. Jako je strahovao od publike, čak neki govore da je on direktno sa zahoda izletio na pozornicu da izvede neko djelo i vrati se nazad, koliko su ga mučile te popratne fiziološke smetnje. Liszt je bio puno veći virtuoz i on je bio puno svjesniji da on čak Chopinova djela bolje izvodi od samog Chopina. Malo su bili jedno drugom zavidni na tome, ali evo, na neki način su i uspjeli svoje prijateljstvo dovesti čak do kraja. Bili su, kažu, do same smrti prijatelji. Liszt je imao i prve grupis. Da, Liszt je imao svoje skupine obožavatelja. Kažu da je značajno utjecao na emocionalno stanje svoje publike, da ga je čak pratila po koncertima. To su nazvali listomanija. Nazivaju to intenzivnom razinom histerije kod obožavatelja Listovih. On je toga bio izuzetno svjestan, ali isto tako imao svoja stanja depresije. Jedanput je izjavio: teška je sudbina umjetnika. Ono što je recimo njemu Chopin zavidio upravo zbog takve virtuoznosti pred publikom je bilo da, kaže, Liszt će doživjeti da postane kraljev izaslanik ili možda čak i sam kralj, ali teme za svoje kompozicije i dalje će tražiti po novinama. Ali Liszt je bio i toga svjestan da nije baš neki kompozitor, ali on bio prvi koji je zapravo svjesno koristio glazbu da bi upravljao svojim raspoloženjem i svojim unutarnjim stanjem. Možda je to začetak današnje muzikoterapije kao psihoterapijskog pravca. Još se ne vratimo, nego idemo malo naprijed. Na sutrašnjoj radionici, preko Zooma se događa radionica. Da, evo opet smo u pandemijskim tim okolnostima. Sutra u 18 sati, nekih možda sat i pol vremena ćemo imati raspravu ne samo o Mozartu, Chopinu i Lisztu, nego i nekim drugim skladateljima koji su imali svoje probleme, a koristili su ih kroz glazbu i za glazbu. Znači, možete se prijaviti, sudjelovanje je besplatno, ali obavezne su prijave. Na našim stranicama od Pragme su linkovi, tako da evo, tko god želi, dobrodošao je. Odlično. I sad se vraćamo na početak i o Pipsa koje smo slušali uvodno. Osim što Marija obožava Pipse, nešto je važno i sa ovim autorom Pipsa. Pa da, evo, u nedavnoj knjizi koja je izašla od Dubravka Ivaniša ima jedna zanimljiva izreka: muzika je izvan dosega našeg shvaćanja i ovo svemirske logike, pa se on često pita trebamo li mi uopće razumijevati pjesme i glazbu. Pa realno, ja se nekad znam pitati u kojem trenutku će ljudi spoznati do kraja glazbu. Vjerojatno nećemo nikad, ali ono što je dobro je da je svaka spoznaja dobra spoznaja. I kaže i Mozart, evo, on je bio jako šaljiv kad je čestitao ljudima rođendane, a svi njegovi prijatelji su bili glazbenici, pa je onda znao čestitati na način: želim vam da poživite toliko godina koliko je čovjeku potrebno da se ništa novo u glazbi ne mogne učiniti. Pa jesmo li mi u tom vremenu ili nismo? Ja mislim da nismo, ali koliko još imamo vremena istraživati glazbu, ja se nadam dovoljno. Marija, hvala lijepa, puno uspjeha sa sutrašnjom radionicom i sad ne znam, zapravo ću pitati, kako onda na kraju krajeva glazba može pomoći mentalnom zdravlju? Uvelike može pomoći, bilo da je koristimo kao baš pravi psihoterapijski pravac, za što su odgovorni licencirani muzikoterapeuti, bilo da je mi na svakakvoj svakodnevnoj bazi koristimo da bismo upravljali svojim raspoloženjem. Znamo kad smo sretni, preferiramo sretniju glazbu, dursku glazbu. Kad smo tužni, isto tako nekad bi se htjeli razvedriti pa preferiramo sretniju glazbu, dursku, a nekad želimo potvrditi tu svoju emociju pa pustimo nekakav mol. Sve u svemu, glazbu koristimo da bismo održavali svoje optimalno stanje. Kad smo toga svjesni, to radimo gotovo uvijek, ali ako toga nismo svjesni, onda na nekakvoj i toj nesvjesnoj razini glazba utječe na nas. Zato mi ovim putem želimo ljudima posvijestiti: postoji glazba, jedan besplatan, dostupan, snažan alat za vaše mentalno zdravlje kojeg možete koristiti svaki dan, samo je bitno malo se educirati i o njezinom učinku.
Hvala lijepa još jedanput. Ja se educiram, Ana Marija, o učinku glazbe i molim lijepo, ne pomaže, moram priznati. Daj pusti. Nakon toliko godina radijskog posla daj ništa pusti tebe. neku stvar. Hoćeš tursku, hoćeš molsku? Hoću tursku. Jer Evo, znamo turu. turska. Ajde, čujemo Bog. se, Bog. Ovo je Radio Sljeme. On cijele dane svirao je na svom klaviru. On klasiku je svirao po notnom papiru. A svirao je ko pijanista, Mozarta, Chopina lista. Ja na ovu pjesmu našla sam da sviram. Oh, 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 rock me baby. Nije važno šta je rock me baby. Samo neka traje rock me baby. Ovo je za dnevni stres. Oh, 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 rock me baby. Nije važno šta je rock me baby. Samo neka traje rock me baby. Samo neka je za ples. Sad cijele dane čujem zvuk starog klavira, tu pjesmu što se svira bez notnog papira. Jer klasika je da se sluša i da se njom opija duša, a ova pjesma svira se za ples. Oh, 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 rock me baby. Nije važno šta je rock me baby. Samo